Isus i Marija, dobrodošli u odaziv danas na nedjelju, odnosno blagdan krštenja Gospodinova. Razmatramo ulomak iz Markovog evanđelja. Da bismo bolje razumijeli Božju riječ, s nama je veličasni Odilon Singbog. Hvala Isus i Marija, dobrodošli. Uvijek je, hvala lijepa. Evo, za početak bila sam spomenula da je danas blagdan krštenja Gospodinova. Njime završava božićno vrijeme, a počinje crkveno, odnosno vrijeme kroz godinu. Kako bismo se trebali pripremiti, odnosno kako zaključiti nekako božićno vrijeme i započeti vrijeme za godinu, kroz godinu? Da, dakle, rekao bih čak da ponekad smo skloni nerazumijevanju vremena kroz godinu, jer mnogi misle da to znači vrijeme u kojem se ništa ne događa, u kojem, ok, obavili smo blagdane, pa život ide dalje. Ne, nego zapravo to je vrijeme koje nam pomaže još dodatno živjeti poruke koje smo dobili od blagdana. I možemo reći da ovaj blagdan kojim zaokružujemo božićno vrijeme, to ne znači da zaokružujemo pitanje življenja vjere, nego pitanje, dakle, ovoga božićnog vremena, dolazi nam kao neki vrhunac. Čak rekao bih, dolazi nam kao trajni poziv na ono što jesmo, a naš identitet se obično odvija, rekao bih, kroz dva krila. Jedno je krilo ono naše rođenje po tijelu, po krvi, a ovo drugo krilo je zapravo rođenje po Duhu Svetome, dakle po krštenju. I to ne smijemo nikako izgubiti iz vida, ta dva krila koja nas nose, i jer ako izgubimo jedno krilo, definitivno ćemo se vrtjeti oko sebe, onda ćemo se udaliti od onoga što je bitno ili jednostavno nećemo vidjeti šire. I Bog nam je dao ta dva krila da možemo lakše poletjeti i razumijeti koji nam je cilj i zašto smo stvoreni. Tako da ovaj blagdan, zaista prekrasan blagdan za mene, ali vjerujem da ćemo imati još priliku o tome govoriti. Dakle, ovime zaokružujemo božićno vrijeme, ali dobivamo dovoljno poticaja da možemo živjeti vrijeme kroz godinu. Zašto baš blagdanom krštenja Gospodinova završava božićno vrijeme? Kada promatramo različite događaje kroz ovo, kroz božićno vrijeme, onda ćemo vidjeti da zapravo to predstavlja one početne dimenzije ljudskog života u smislu pitanja rođenja, pitanja prikazanja u hramu ili ono što biste dogovorili u djetinjstvu, na jedan dosljedan način. Ali u našim obiteljima, kada se dijete rodi, mislim da kada u kršćanskim obiteljima, prvo pitanje je često kada će biti krštenje. Jel? To je na neki način trenutak kada prikazujemo osobu svijetu, predajemo osobu Gospodinu da njegova milost prati. Znam da u mojoj kulturi je to nešto posebno, pogotovo kod onih koji nisu vjernici. Imaju i svoje obrede koje oni to zovu prikazivanja djeteta, rekli bismo, mjesecu. To postoje određeni broj dana kroz koje žena ne smije izaći van uopće iz svoje kuće, nego treba čekati taj trenutak, jer ipak dijete je još slabašno, ne treba ga izložiti previše. A kada izađe, to je znak da evo, svi sada mogu doći u posjet i svi ga mogu sada upoznati. Naravno da to ima jedan element odnosa prema precima, gdje zapravo ga se prikazuje precima, pa onda uz njihovu dozvolu može sada ulaziti u svijet. Krštenjem mi zapravo ne činimo taj isti obred, nego jednostavno imamo nešto što je dublje od toga, ali time zapravo želimo zaokružiti onaj dio koji se odnosi, rekao bih zaokružiti djelomično, dio koji se odnosi na Isusovo djetinjstvo. I mislim da je to logično da tim blagdanom završimo priču oko Isusovog rođenja, oko svega onoga što je vezano uz Isusovo rođenje, da ta dva rođenja koja predstavljaju ono što sam malo prije rekao, dva krila, budu zaokružena u tom vremenu. O Ivanu smo govorili prije nekoliko tjedana. O njemu govori evanđelist Marko u ovom ulomku. Ali podsjetimo možda na najvažnije naglaske. Ivan je zapravo svojim propovjedanjem upućivao na Isusa, a ne na sebe. To je... Dakle, kao što sam rekao, prošli put na kraju krajeva mi imamo ponovno isti evanđelski odlomak, kao da nam Duh želi poručiti da moramo utvrditi gradivo, ne samo kroz razmišljanje, nego kroz življenje. Jel? Da ne zaboravimo ono o čemu smo razmišljali, da ne zaboravimo to živjeti. I lik Ivana Krstitelja, kao što sam rekao,
Prošli put je uvijek meni neka trajna opomena, meni osobno, jer po pitanju poniznosti. Dakle, Isus koji ga treba naslijediti, nasljedovati, a ne samo propovijedati. Ivan Krstitelj nije zadržavao poglede na sebe, nego je upućivao na Isusa Krista. I ovdje vidim nešto što je možda nije izravno povezano sa ovim, ali može nam biti jedan način na koji živimo svoju vjeru i svoje nasljedovanje Isusa Krista. A to je, na primjer, jedan fenomen načina na koji činimo dobro ljudima danas. Dakle, kroz ovo božićno vrijeme imamo puno toga, imali smo i puno akcija, puno trenutaka, darivanja. Možda unutar Hrvatske, možda i izvan Hrvatske ili prema hrvatskom društvu ili prema drugim sredinama ili zemljama. Samo mi je malo teško shvatiti zašto imamo potrebu to toliko izložiti i istaknuti u medijima. Ponekad imam osjećaj da činimo dobro siromahu da bismo sebe proslavili. Ne da bi naša dobrota bila stvarno evo samo za tu svrhu i da ostanemo na neki način u tajnosti, kako kaže Isus, u skrovitosti svoga srca i da Otac nebeski koji vidi u skrovitosti da mi uzvrati. Premda ko čini dobro, istinski dobro, ne želi da se uzvrati. Ali danas, zbog razvoja tehnologije, nekako imamo potrebu istaknuti to do te mjere da ispadne da vrijeđamo siromaha, odnosno Isusa Krista, koji nam je rekao što god učinite jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. I onda automatski želimo postati slavni. To nije dobrota, to je vrijeđanje siromaha. To je jednostavno nijekanje pitanje poniznosti na koju nas poziva Ivan Krstitelj. To je pa možda u konačnici odraz određene unutarnje praznine koju želim popuniti izlaganjem sebe na različite načine izlaganjem sebe u smislu isticanja dobre koje činim. Tu Ivan Krstitelj je apsolutan primjer kako treba napraviti ono bitno, ali usmjeriti na to bitno, a to je Isus Krist. Dakle, usmjeriti na Isusa Krista. Ne vratiti pozornost na sebe, ne staviti nad sobom reflektore. Jel? Naravno da ima trenutaka kada nešto činimo, pa onda željeli ili ne, ljudi to vide, pa hvale i tako dalje. Ali opet, naučiti poput Ivana Krstitelja se maknuti da Isus raste. Dakle, upućivati ljude na ono bitno, na ono što i oni trebaju živjeti, a ne na sebe. Mislim da tu definitivno Ivan Krstitelj je bezvremenski primjer i ispit pred kojim ja prvi padam. Da, pa čini mi se nekako da je jako teško činiti dobro, a ne vidjeti plodove tog dobra i na neki način kao da želimo primiti te plodove, odnosno vidjeti kako zapravo se to dobro raširilo. I možda sebi opravdavamo da kad nešto posvjedočimo da smo nekome učinili dobro, da onda je to poticaj i drugima da čine dobro. Možda ne vidimo tu neku našu skrivenu oholost. Pa moguće je da netko u jednom, ne znam da li bi rekao, savladivom neznanju, jer ipak živi kao da tako treba biti ili ima potrebu možda nekome se opravdavati u smislu ok, na primjer, napravili smo neku akciju pa ste dali, pa evo, to je ispalo tako. Ja to razumijem. Međutim, u suštini, ako ćemo očekivati plodove svoga rada da bismo bili sigurni da je to dobro učinjeno, odnosno plodove svoje dobrote da bismo bili sigurni da je to ta dobrota učinjena, onda moramo biti svjesni da smo u opasnosti da stalno živimo u jednom nezadovoljstvu, jer uživanje u plodovima je nešto prolazno, nije trajno. Jer ako se hranim samo iz toga razloga, onda evo, nakon 2-3 mjeseca osjećat ću određenu prazninu, pa ću htjeti opet sebe istaknuti da se punim na neki način tom nekom dobrotom koja u suštini je više sebična nego pomoć nekome drugoj. Tako da ja razumijem slabosti i borbe koje možemo imati po tom pitanju. Međutim,
poticanje drugi na dobrotu ne znači nužno pokazivanje sebe i onoga što sam učinio, nego jednostavno poticanje njih riječima. A sada, jesam li ja učinio ili ne, ne trebam to istaknuti. Dakle, Isus to stvarno jasno kaže i brzo ćemo doći u korizmeno vrijeme kad ćemo biti još više toga svjesni. Da, i zapravo tada kada se ističemo, primamo već svoju plaću ovdje na apsolutno, dakle, zemlji. Tako to je to. Kad kaže Ivan Krstitelj da nije dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući, to je zapravo nešto što su činili robovi svojim gospodarima, a Ivan se osjeća nedostojnim čak i to učiniti za Isusa, koliko je bio zapravo svjestan svoje malenosti. Trebamo biti svjesni da Ivan baš zbog svoje autentičnosti i jasnoće njegovih riječi, ne samo jasnoće, nego snage, jer zbog snage njegovih riječi definitivno nije u nekoj logici lažne skromnosti, nego je on zaista svjestan veličine onoga koji dolazi. Dakle, i kada stvarno primjenjujemo na vlastiti život, u smislu moj odnos prema Bogu, kada bismo bili dovoljno svjesni tko je Bog, što je sigurno našem ljudskom umu do kraja nedokučivo, neostvarivo, ali jednostavno ako promatramo svemir, kako kaže Pavao u Rimljanima, ako promatramo ljepotu stvorenoga svijeta, kakav je tek stvoritelj. I kada čovjek sebi malo na trenutak predoči to tajstvo, tu veličinu Boga, pa zauzeti čak mjesto roba, mislim da bi bila jedna pretjerana ambicija. Jer mi nismo ni toga dostojni. Ali nije da nismo toga dostojni, pa ćemo sada cijelo vrijeme nekako smatrati da nismo dostojni Boga, ne smijemo biti tu. Ne, nego svijest da nisam Boga dostojan, upravo to je ono što mene čini još bližim Bogu. Tako da Ivanovo nisam dostojan sagnuti se, odriješiti remenje mu na obući, to ne znači jednostavno ne želim ništa s njim, odnosno ja sam najgora osoba, pa onda on bole da mi se ne približava. Ne radi se o tome, nego se upravo radi o prepoznavanju i priznanju vlastitoga mjesta. Dakle, da svatko bude na svojem mjestu, odnosno da dozvolimo da Bog bude Bog i da mi budemo ljudi. Ovdje možemo vidjeti koliko je zanimljivo ponekad, mislim da to je, rekao bi da je i ova emisija jedna prilika i da se svi odgajamo. Ponekad imamo potrebu, na primjer, uklanjanju pred presvetim, istaknuti ko je Bog. Bog, ti si ovaj, ti si onaj. Pa mislim da Bog to bolje zna od nas. Ali imamo možda potrebu to istaknuti. Je li to naša želja da popunimo to vrijeme, jer mislimo da pred klanjem moramo nešto govoriti, a ne moramo. Ili je to neznanje, odnosno nerazumijevanje trenutka u kojem se nalazimo. Dakle, imamo potrebu podcrtati da je Bog, da je Bog veliki, da je veličanstveni, da je moćan i tako dalje. On to zna. Ali razumijem li ja, kada izgovaram čak i te riječi, ko sam ja? Razumijem li tko sam i što smijem činiti ili kako se smijem ponašati pred tim Bogom. Mislim da to je ono najvažnije što nam Ivan želi poručiti. Tako da nije to odvajanje čovjeka od Boga u smislu da nikako ne može dobiti ništa od Boga. Nego jednostavno budi na pravom mjestu i Bog će doći tamo gdje si. On je zapravo u tebi. Mislim da su ovo baš neke važne teme koje ste otvorili. I ta lažna skromnost koju ste spomenuli da nije Ivanova stvarnost i poniznost. Često se nalazimo u situaciji da naša vrijednost nije niti priznata, niti prepoznata, niti vrednovana. Dakle, često se ljudi nađu u situacijama da ih ne priznaju ni njihovi ukućani, ni poslodavci. Dakle, oni daju sve od sebe, možda se žrtvuju preko svih granica i mjera, a zauzvrat ne dobivaju apsolutno nikakvu potvrdu, ni priznanje, ni vrednovanje. I u toj nekoj situaciji još samo pomisao da se mora poniziti je odbojna. Jer čovjek nije svjestan svoje vrijednosti, ne priznaju mu je drugi i ne može ni doživjeti kako ga Bog gleda u toj situaciji. Zapravo, vi ste otvorili jednu veliku temu, bi ja rekao. Zato što, to je stvarno ogroman problem. Ogroman problem s kojim se svi ponekad borimo.
trebamo razumjeti da poniznost ne znači ponižavanje ni sebe ni druge, ni drugu osobu. Tako da to je ono čega trebamo biti svjesni. Biti ponizan ne znači šutjeti, trpjeti, podnositi nepodnošljivo, nepravdu i evo neka svi po meni i tako dalje. Ne radi se o tome. To bi taman bilo... Sjetimo se na trenutak prije nego se vratim na to pitanje osjećaja vlastite vrijednosti. Sjetimo se Isusa koji kaže ako te netko udara na jedan obraz, pruži mu drugi. Ali zanimljivo da kada je na Veliki petak bio udaran, odnosno Veliki četvrtak na večer, negdje možemo to smjestiti, taj događaj, od sluge, on ne pruža drugi obrazac. On kaže ako... Krivo govorim, dokaži mi, ali ako istinu govorim, zašto me udaraš? Dakle, Isus je mogao šutjeti kroz to cijelo vrijeme, ali je on ipak upozorio na nešto. Ponižavate me, da, ali bez razloga. Možete li obrazložiti zbog čega je tako? I mislim da to nije pitanje oholosti ili pokušaja da sebe ističemo ili da pokazujemo svoju važnost. Ne, nego je to pitanje pravednosti i pitanje ljubavi u konačnici. Da druga osoba počne razmišljati o svojim postupcima. Jesi li ponosan na to što radiš? To je zapravo značenje Isusovog pitanja. Što se tiče osjećaja vrijednosti ili nevrijednosti, to je zbilja nešto ako ćemo se previše oslanjati na priznanje drugih, na njihovo vrednovanje, odnosno da vrednuju ono što jesmo ili da priznaju nas važnima, velika je vjerojatnost da provodimo cijeli svoj život nesretno, u razočaranju, u tuzi. Zašto? Zato što je čovjek nestalno biće. I danas može izgovoriti hvalospjeve i okrenuti leđa i potpuno druge, potpuno suprotno tome. I ovisno o raspoloženju trenutka. A ako ja očekujem da drugi stalno potvrđuju koliko vrijedim, koliko sam dobar, koliko sam i tako ovakav ili onako, svoje pozitivne atribute, onda jednostavno nemam onu unutarnju sigurnost da moje vrijednost mog života ne ovisi o nikome. Nego ovisi onome koji mi je darovao taj život. To ne znači da ljudska riječ meni ništa ne znači. Nego jednostavno ne mogu se oslanjati trajno na ljudsku riječ. Jer ta riječ će ponekad poprimiti negativne konotacije koje mi se neće svidjeti. Pa čak kada te negativne konotacije govore istinu o meni, nedostatka poniznosti kod mene može izazvati bijes, može izazvati razočaranje, ali to ne znači da to što neko drugi kaže da nije točno. Samo je pitanje koliko sam spreman primiti. E, ako nisam spreman primiti, onda nužno ne mogu ni cijeniti da moj život vrijedi jer Bog tako kaže. I to pokazuje stvarno jedinstvenost moga života, da konačna riječ, konačna potvrda moje vrijednosti dolazi od Boga. Ne dolazi od žene, od supruga, dakle od muža, od djece, od prijatelja, od rodbine. Ne dolazi. Paše mi njihova možda riječ povremeno, ali nije meni smisao života ili cilj života da čekam kad će oni izgovoriti nešto lijepo o meni. Onda mogu biti stvarno razočaran. Ali mislim da baš ovaj evanđelski odlomak i na kraju kraja zahtjeve sakramenta, odnosno sakramentalnih obećanja nas pozivaju da se okrenemo prema Bogu i da više računamo na njegovu riječ, na ono što on misli o nama, a on misli sve najbolje. Da, još je samo jedno potpitanje u tom smjeru. Mislim da je važno, mi kroz vrijeme došašća smo nekako se pripremali i sakramentom ispovjedi. Ponekad mi se čini da je možda i poteškoća uistinu napraviti onaj pravi ispit savjesti i stvarno pred Bogom i pred svećenikom u sakramentu ispovjedi reći sve svoje grijehe i sve ono o sebi, baš zbog tog osjećaja što i onako dobivamo cijelo vrijeme poruku da smo nevrijedni, onda još ako kažemo i to gdje smo sagriješili, onda smo još manji nego što smo bili. I onda zapravo na neki način oduzimamo sami sebi priliku da Bog to očisti i da krenemo iz početka s njime. Mislim da je to prekrasno kada svećenik u formuli odrješenja, dakle, izgovori ono, dakle, ja te odriješam od
grijeha tvojih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ne kaže u svoje ime, nego u ime presvetoga trojstva. A prije toga on je kratkom molitvom pa i Bogu uputio, ali penitentu najviše, cjelokupno otajstvo našega spasenja. Dakle, on je prije toga sve izgovorio kroz molitvu i onda vrhuna svega toga ja te odriješam od tvojih grijeha. I mislim da tu smo kao vjernici u prednosti. Znati da unatoč mojim slabostima, unatoč tome što čak i netko me ne cijeni dovoljno, a kao što se kaže, nije se rodio taj koji se svima može svidjeti. Dakle, unatoč tome da netko uvijek meni kaže ti si ljubljeno, dijete moje. Dakle, ja te oslobađam od svih tih onih prepreka koji dodatno možda pojačavaju tvoj osjećaj nevrijednosti. Ovdje si doma. Ovdje, dakle, jer si došao k sebi i došao si svome ocu. I to je onaj trenutak kada se rasipni sin. Dakle, trenutak je bitan. Došavši k sebi. Kada ja dođem sebi, onda postanem svjestan ljubavi očeve. I kada njemu dođemo sa sakramenti ispovjedi i on to kaže, stvarno nema toga, nema te ljudske riječi, pozitivne ili negativne, koje će me sputavati, koje će me vratiti nazad. Nego jednostavno dobim krila, dobim snagu od Gospodina da idem dalje i da ću se truditi, jer kao što ću reći da, u kajanju, da neću više griješiti, da ću se popraviti. I to je ono što me drži. Tako da, pitanje osjećaja vrijednosti kada povezujemo sa sakramentom ispovjedi i tom milošću koju primamo tamo, imamo kao Kristovi učenici, kao katolici, sva sredstva da budemo zadovoljni, da budemo sretni ljudi. Ali još nismo uspjeli. Ali šta je najljepše od svega? Znači, mi ne moramo biti čak ni svjesni svih svojih grijeha i svih svojih slabosti i propusta. Bog ih sve zna. Sve zna. I unatoč tome, odnosno s time nas ljubi. Tako da ne postoji ništa čime bismo Boga mogli sablazniti, jer Bog zna sve o nama. No dobro, da se ne zadržimo previše na tome. Kaže, zapisuje evanđelist Marko, da je Ivan rekao ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Koja je zapravo razlika između ta dva krštenja? Dakle, Ivanovo krštenje, kao što znamo, to je poziv, to je priprema. A naglasak je na obraćenju u onom smislu lutanja, grijeha, svega onoga kroz koji narod pokazuje nevjeru prema savezu, prema Bogu. Tako da to je poziv, odnosno to je krštenje koje je još prožeto tim strahom. Neki dan sam pročitao jednu zanimljivu misao u tom smislu, zapravo da krštenjem mi se uranjamo u Kristovu krv, da bismo živjeli s njim. I mi znamo da pitanje krvi, to predstavlja život. Dakle, na kraju krajeva kada promatramo neke segmente, nekih zabrana u Starom Zavjetu čak, kada god se spominje krv, to je gotovo sinonim za život. To je uvijek, gotovo uvijek sinonim za život. To znači, ako smo mi kršteni u Kristovoj krvi, ili će On nas krstiti u krvi, to znači, ili u duhu, to znači da smo mi kršteni u njegovom životu. Dakle, ucijepljeni smo. Dakle, mi smo sastavni sada dio, mi smo dio Krista Isusa. I čak kada pokušavamo se odvajati od njegovog duha, kada pokušavamo se odvajati od toga, rekao bi, krvnog srodstva, On nas, dakle, ne možemo toliko udaliti, a da nije On tu. I zato Augustin zgodno kaže da je On bio intimniji meni nego što sam ja bio intiman sebi samome. I tu vidimo zapravo da krštenje o kojem govori Ivan Krstitelj, mi imamo tu veliku milost da ja sam opečačen Kristovim duhom, Kristovom krvlju. I ništa, zlo, Sotona, đavo, ne može mi ništa dokle god se ja držim Krista, dokle god ne pristajem na njegove pozive ili primamljivosti, ne. Ništa mi ne može odvajati od toga. Tako da tu nije samo više onda pitanje moga truda da bi nešto zaslužio, nego je to pitanje same Božje milosti. Kod Ivana možemo reći da je to pitanje poziva za koje ljudi moraju napraviti neki korak. Jel? Odričem se tih grijeha i pristajem na ovo krštenje zato što ne želim biti osuđen i tako dalje. Tu ima opet neki elemenata strahova i tako dalje. A kod ovoga On se spustio. To je ono što smo slavili na Božić. On se spustio ne pitajući mene ništa. Dakle, On se spustio i postao jedan
jedno sa mnom. I tu zapravo nije pitanje moje zasluge, nego je pitanje njegovog dara. I to je ono u čemu sam kršten, u Kristovoj milosti. Zašto se Isus krstio? Njemu krštenje nije bilo potrebno, ni obraćenje, ni pranje grijeha. On je zapravo čovjeku bio jednak u svemu osim u grijehu. Volim promatrati, nekako sebi predočiti tu sliku da narod je to stajao na redu. Dakle, čekaju jedan po jedan. Kod Ivana Krstitelja Isus stoji isto na redu. To je Bog koji se toliko ponizio, uzeo naše slabašno tijelo i nije bilo dovoljno, nego on stoji na redu sa grešnicima. Možda netko ko možda dublje promatra stvari će reći pa to je ništa posebno. Dakle, kada god ja sebi predočim tu sliku, ja se naježim. Jer Bog se toliko ponizio da nam gotovo želi poručiti znam, vi ste grešnici, slabašni i tako dalje, ali ja sam tu, s vama sam u toj slabosti, neću ja učiniti tu slabost, neću ja griješiti. Ali želim vam pokazati što je to prava čovječnost, prava ljudskost. Isusovo krštenje, reći će teolozi, to je znak krajnje Božje solidarnosti s nama po pitanju milosti koju nam je on donio. Ne po pitanju grijeha, jer on s nama u svemu jednak, osim u grijehu, kao što ste malo prije rekli. Ali tu zapravo vidimo Božju privrženost, Božju naklonost, Božju solidarnost. Jednostavno, onaj koji nam pokazuje da pozvani ste na obraćenje zbog svojih grijeha. Ja sam s vama u toj brizi i vodim vas kroz ovo ljudsko krštenje, kroz ono krštenje koje nadilazi, a to je dajem sebe samoga za vas. I mislim da to je vrlo dirljiva poruka koja nas treba ojačati i onda kada nismo toliko vjerni krsnim obećanjima. Baš je zanimljiva ova slika koju ste podijelili s nama, tog Isusa koji čeka u redu, a vjerojatno je tako i bilo i nigdje. Ne piše da se Isus samo pojavio i sad sam ja na redu jer ja sam Isus pa i trebam. To je bio na neki način i njegovo prvo javno pojavljivanje. S druge strane, i tu je možda prilika za naš ispit savjesti. Koliko smo mi spremni čekati u redu i onako ići nekako biti strpljivi i puštati da stvari, a koliko tražimo nekakve povlastice, možda preko reda i tako dalje. Mislim, možemo ovo pitanje promatrati iz duhovne i iz opće ljudske perspektive naše svakodnevice. Jel? Iz opće ljudske perspektive svakodnevice mislim da tu imamo puno, puno toga za popraviti i kao pojedinci, i kao društvo, jer nekako moj dojam sada nije samo pitanje Hrvatske, nego je to očito pitanje ljudske naravi, ali možda način na koji gledamo na svijet, dakle snalažljivost, treba se gurati, treba imati veze i na kraju krajeva imamo različite šale na taj račun, ovisno o tome koja strana određene zemlje je snalaživija. Po tom pitanju neću spomenuti ni jedan takvu skupinu da se ne bi netko uvrijedio ili krivo shvatio. Ali jednostavno, dakle, ta snalaživa, ta veza, dakle, uvijek imati svoga čovjeka tamo. Jel? To je izraz koji nam govori o našoj važnosti, da ako nam bude nešto trebalo, da ćemo odmah doći na red. Naravno da ponekad, to je ponekad isto rezultat nefunkcioniranja, nedosljednog funkcioniranja sustava, gdje možda ljudi, pogotovo ako ljudi čekaju za neke pretrage u bolnici ili neku operaciju, pa čuju da trebaju čekati 2 godine, pa čovjek umre prije. Ali da sustav možda bolje funkcionira, da ima dovoljno liječnika, stvari možda bi išli drugačije. Onda ljudi idu ovim putem da se spase. Tako da, to je ono što se tiče, iz toga možemo naći niz primjera, jel, što se tiče naše opće ljudskih odnosa. A ono što se tiče duhovnog odnosa, mislim da to je poziv na strpljenje kada nešto od Boga tražimo. Nemojmo reći Bože daj mi strpljenje odmah, nego naučimo čekati da nam Gospodin, jer nekako što sam stariji, što više promatram Božju riječ, stvarno sam uvjeren da nam nikada ne kaže ne, nego kaže ne još. I onda taj ne još nam toliko nas toliko opterećuje da mislimo da se obeshrabrimo. Naravno da kod Boga ne ide kao u nekim društvenim odnosima, nego ide stvarno pitanje nečega što je nama dublje. I to je isto pitanje koliko smo ustrajni u traženju
onoga što nam je potrebno. I tu, ako smo ustrajni, strpljivi, Bog neće ostati ravnodušan prema našim potrebama. Samo trebamo naučiti čekati milosni trenutak, ono što u teologiji zovemo kairos. I kada dođe kairos, to je milosni trenutak, onda naša radost zbog uslišanja ili zbog dobivanja onoga što tražimo je veća nego što bismo imali da smo odmah dobili to što smo tražili. Dobro, ako možda molimo za nešto poput, ne znam, obraćenja člana našega obitelji i tako dalje, to onda nekako mi je jasno da ne treba odustajati. Ali ako molimo za nešto što se godinama ne ispunjava, treba li ustrajati u toj molitvi? Možda je to nije samo čekanje, možda je to jednostavno nije ono što Bog želi za tebe. Kako prepoznati kad se treba jednostavno pustiti? Mislim da profesor Ivančić znao reći, ako te molitva ne mijenja, mijenjaj molitvu. Dakle, tu ja bih rekao nekako paralelu u tom smislu. Ako možda smo ponekad zaokupljeni uvjerenjem da ono što mi tražimo, da je to dobro koje nam je stvarno važno, ali dobro koje mi tražimo ne mora nužno biti da je to za nas važno, da je za naš rast, da će to dobro biti na rast. E tako da mislim da trebamo se ponekad i opustiti i rekao bi čak, rekao, iz jedne psihološke perspektive, ono što grčevito tražimo ponekad i dobivamo, ali nismo svjesni oblika u kojem smo to dobili. I kada bismo pustili i opustili se malo, onda sigurno ćemo drugačije doživjeti bit onoga što tražimo. Tako da nije to sada pitanje je li to potrebno pustiti jer Bog to možda ne želi, nego je to pitanje razumijem li zaista ono što je dobro za mene i je li to dobro ono nužno bez čega ne mogu živjeti. Rekli smo, ako je pitanje obraćenja, to su duhovna dobra koja tražimo. Od toga ne trebamo odustati. Imamo primjere, jel, ćemo spomenuti svetu Moniku za svoga sina Augustina ili toliki žena ili muškaraca koji mole za obraćenje članova obitelji. To su divni primjeri. Ali često kada smo nestrpljivi ili kada smo ljuti na Boga, radi se o materijalnim stvarima. Ali kada kažem materijalnim stvarima, ne mislim nužno na novac, na stan, nego čak može biti nešto što je povezano, recimo, sa zdravljem. Ako ja stavljam vrijednost zdravlja, ako zdravlje postaje moj Bog i mislim da moram biti zdrav i ako nisam zdrav, onda Bog nije dobar, onda definitivno Bog nije Bog za mene, nego je moje zdravlje je Bog. I onda ne razumijem da je i moj život prolazan, da stvarno ja sam u prolazu. Pa ako će moj susret sa Gospodinom, ako će se to dogoditi kroz određenu bolest i kroz ne znam što, onda je to trebam prihvatiti. Uostalom, niko ne umire od bolesti. Umiremo zato što smo smrtnici. A bolest dođe samo da nam pomaže ostvariti to stanje smrtnosti. I to ponekad trebamo prihvatiti. Svi želimo biti zdravi. To je jasno, to je plemenito, to je dobro. Ali ponekad trebamo pustiti Boga da nam daje ono istinsko duhovno zdravlje. To je važnije. Na krštenju se zapravo objavio trojedini Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. I nama je to danas teško razumjeti, premda imamo neke formule i neke usporedbe kako to možemo prispodobiti. A posebno Židovima, ono vrijeme koji su zapravo bili jedini monoteistički narod. Svi oko njih su imali zapravo više bogova. Oni su imali jednoga Boga i sad odjedanput se Bog objavljuje u tri božanske osobe. Vjerujem da se sjećaš kada smo studirali da je taj predmet o tajstvu trojedinoga Boga, da smo cijeli jedan semestar morali tako slušati o istoj temi. Prema tome, na kraju ga toliko kompleksnosti i pitanje pojma osobe koja se tu ističe, u koju neću sada uopće ulaziti, da ne opterećujemo previše ljude, ali vidimo u startu koliko je Bog u sebi ljubav. A ljubav uvijek pretpostavlja ili uključuje drugu osobu.
ne mogu govoriti o ljubavi ako mislim samo na sebe, ako sam okrenut samo prema sebi, onda to nije ljubav, to je sebe ljublje. Ali istinska ljubav uključuje druge. Onda ono što će Ivan kasnije definirati, odnosno govoriti o Bogu, Bog je ljubav, mi vidimo da u trenutku krštenja, da se ta ljubav, dakle, rekli bismo da je ta ljubav eksplodirala tada. Promatrajmo ovaj prizor, dakle, sin izranja, izlazi iz vode, jel? Duh silazi s neba, očev glas se čuje. Dakle, cijeli svemir je zaogrnut tim trojstvenim događajem. I onda nije sada pitanje odnosa Boga unutar njega samoga kao trojstvene ljubavi, nego je i pitanje, dakle, očitovanje te trojstvene ljubavi prema svakom čovjeku. I Židovima, nama, bilo kome je sigurno teško shvatljivo kako shvatiti tri božanske osobe, a jedan Bog. Kako to shvatiti? To jest, ali mislim da nije ključno ovdje je li tri Boga, jesu li tri Boga, tri ili na koji način su zajedno, nego je pitanje poruke koju dobivamo u tom trenutku. Da je to nešto što nadilazi naše ljudsko poimanje. I to će nas uvijek nadilaziti. Mi možemo i teološki govoriti o trojstvu, ali će uvijek doći trenutak kad ćemo morati šutjeti i živjeti ono što se događa u otajstvu trojedinoga Boga. Zašto je evo Bog odlučio baš na tom događaju se objaviti kao trojedinoga Boga? Ono što čujemo tamo kao riječ, dakle, sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. To je, možemo reći, na kraju krajeva tek, to je prvi javni događaj u životu Isusa Krista. I onda poslije toga, to je zapravo potvrda onoga što je Ivan Krstitelj već rekao. Dakle, nije sada više ljudska riječ, nije sada više riječ Ivana Krstitelja, riječ preteče, nego je to sama božanska riječ koja se očituje. I tom potvrdom svega onoga što je rečeno, čovjek nema više razloga ne vjerovati. Nema više razloga za nekakve izgovore, filozofiranje ili izvlačenje. Dakle, nego jednostavno čuo je. Svjedoci su tamo, pa su bili mogli biti zadivljeni. Ali drugo, vidimo tu rečenicu koju ponekad promatram iz jedne druge perspektive, kako nam Bog poručuje ono što nam je govoriti jedni drugima. Dakle, sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. I sve ono što proizlazi iz toga, valja se pitati kada sam zadnji put svojoj djeci, svome mužu, svojoj ženi, svojim prijateljima izgovorio nešto tako lijepo, nešto tako plemenito, nešto što izgrađuje. Ponekad mi podrazumijevamo ljubav, a ljubav obiteljska, bračna, prijateljska ne može se podrazumijevati. Ponekad treba to izgovoriti. Bog je imao potrebu izgovoriti to, a onda ne trebamo se mi sramiti izgovoriti, jer to puno znači onome koga ljubimo. I mislim da to je vrlo važno da iz te perspektive isto tako gledamo na stvari, a ne samo, nije to nekako moranje za Boga, nego je to poruka koju nam šalje da je On Bog nježnosti, da je On Bog ljubavi, da je On Bog koji nas je zagrlio u Isusu Kristu. Baš mi je drago da ste to spomenuli, jer ljudi često misle, pa pokazujem svojim načinom života da te ljubim, pokazujem kroz svoja djela. Ne moram to isticati kad ne bi se tako ponašao ili ponašala da te ne volim. Ali stvarno, ovo što kažete, ponekad je važno to i izgovoriti i reći. Pa, mislim, ima, vjerojatno, to je moj problem muškaraca jel, u braku, jer često čujem od ljudi koji neće mi nikada evo, izgovoriti tu rečenicu volim te. Dakle, nego će reći pa dobro, vidiš da ovo radim, ono radim, ne pušim, ne pijem i radim, zarađujem. Dobro, svaka ti čas. Ali želi ona čuti da je ljubljena. I često znam i studentima reći da u tom pitanju isto tako neke geste puno govore čak možda o našoj riječi, ali to je jasno. Nije sve jedno da, na primjer, vraćajući se doma, možda netko ko živi, ko nije iz Zagreba, pa onda se vraća doma svojima za vikend. Nije isto kada mi dolazimo, Bog, mama, kako si, i onda idem svojim putem, nego i donosim, na primjer, jednu ružu.
evo mama, to sam ti donio, to sam ti donijela. Ja mislim da se mama naježi, mama će biti presretna. I to je znamo što to predstavlja. Da li je to izgovorena riječ, da li je to učinjena baš gesta kojom želimo nešto pokazati, to je bit, to je snaga. To ne znači da nećemo poslije toga da se nećemo svađati. Svađat ćemo se, ali znamo da ta svađa ne uništava našu ljubav prema osobi. Tako da je stvarno jako, jako važno izgovoriti. Možda neki se srame toga, ali mislim da nema razloga, pogotovo ako smo unutar svoje obitelji, nema razloga. Naravno da neću sada po ulici svakome reći volim te, to nema potrebe. Jer to taman bi bilo neozbiljno. Ove riječi koje otac izgovara Isusu, ti si sin moj ljubljeni, tako izgovara zapravo i svakome od nas u sakramentu krštenja. Mi toga možda nismo svjesni ako smo kršteni ko bebe, ali meni si pripadaš, meni si važan, ja sam te želio i ljubio prije nego što si se uopće začeo i prije nego što si uopće došao na ovaj svijet. To je upravo to. To je, dakle, naravno, to ne znači da trebamo zanemariti onaj trenutak kada se dijete još nije rodilo, nego začećem već je to znak Božje ljubavi i sve se odvija. A trenutak krštenja dolazi kao vrhunac, dakle, kao potvrda te ljubavi. I Bog to izgovara, dakle, svakom djetetu. Zato sam na početku rekao, ako smo kršteni i opečaćeni Kristovim pečatom, ne trebamo se ničega bojati, ne trebamo imati osjećaj manje vrijednosti, ne trebamo misliti da nismo ljubljeni ili osjećaj beskorisnosti ili nevoljenosti. Ne, jer je Bog u trenutku moga krštenja to izgovorio na različite načine kroz sakramenta, samoga obreda krštenja. Tako da to je nešto čega možda nismo dovoljno svjesni i baš ovaj blagdan nam dođe da nas podsjeća na nekoliko stvari kojih trebamo imati na umu. Ako smijem još, dakle, neke stvari istaknuti, dakle, to je mi ne slavimo Isusovo krštenje zato što liturgijski kalendar želi popuniti dane nečim, jel, da bude nešto, neka dinamika. Ne, nego zato što želi nas podsjetiti na nekoliko stvari ili na nekoliko ljudi. Prva osoba je sam Bog, njegove ljubavi, što smo malo prije istaknuli. A druga stvar, na naše roditelje koji su nas donijeli na krštenje, koji su nam dali tu milost. Mnoga djeca su ostala bez te milosti, ne svojom krivnjom. Znamo i u ono vrijeme kada su bake skrivečki išli krstiti djecu. To su hrabri trenuci i hrabri koraci vjere i rizika. I to, dakle, roditelji su nas donijeli. Možda su čak tada učinili iz određenog osjećaja tradicije, ali mi smo dobili milost kroz to i ta milost raste s nama. Drugo, kumovi koji su toliko važni da ne smijemo zaboraviti na njihovu važnost u našem životu. Odnosno, kumovi ne smiju zaboraviti na odgovornost koju su preuzeli kod toga djeteta kojemu su kumovi. Da taj dan bude čak i dan drugoga rođendana. Da se sjećaju, da imaju zapisano negdje datum kada su nekome bili kumovi i da koji put čestitaju taj dan svome kumčetu. Mislim da je to vrlo bitno. I još jedna osoba koja te krstila. To je važno. Mislim, ja ovo molim naše gledatelje da nas ne zaborave. Dakle, to je tako važno. Pogotovo ako je već preminuo onaj koji me krstio, on mi je otvorio vrata milosti, vrata vjere. Možda nisam bio svjestan u tom trenutku, ali je to izuzetno važna osoba u mom životu. Moj krstitelj je već preminuo, a ja ga se rado sjećam, rado molim, puno molim za njega, slavim misu za njega. I mislim da je to vrlo bitno, da možda ovaj blagdan nama bude prilika da prvo da vidimo kada sam uopće kršten, ko su moji kumovi, jer ponekad, evo, ljudi izgube neke kontakte. Zašto smo izgubili kontakt? Jesmo napravili sve što je u našoj moći da se taj odnos njeguje? Tko me uopće krstio? Gdje sam kršten? Dakle, to su stvari koje su banalne, ali vrlo bitne, jer je to dio moga kršćanskog identiteta. Ako to zanemarujem, a dajem toliko važnosti drugim rođendanima po tijelu, onda nešto mi nedostaje. Ne želim se hvaliti, ali ja na taj dan uvijek molim za onoga koji me krstio i prikazujem svetu misu taj dan za sve koje sam krstio ikada u životu.
od trenutka kad sam postao đakon do ovoga trenutka, a Bogu hvala, ima i dosta. I sad ćete imati red. Koji će kad se tjedne kod vas. Dobro, još bili smo spomenuli dakle, da vrijeme kroz godinu, crkveno vrijeme kroz godinu nije vrijeme koje nema svoj smisao. Zaključili smo jedno intenzivno, zaključujemo jedno intenzivno božićno vrijeme koje je bilo ispunjeno raznim emocijama, možda i onim radosnim, možda i onim jedne onako usamljenosti i ostavljenosti. I početak je kalendarske godine, donosimo nekakve dobre odluke. Kako evo krenuti u to vrijeme kroz godinu? Kako krenuti dalje nakon svega ovoga što je iza nas? Sve se ovo odvija, dakle, sa početkom nove kalendarske godine, kao što ste rekli. Mi zaokružujemo neki liturgijski ciklus, onda započinjemo evo, tu kalendarsku godinu. Ali nema dobroga početka ako nismo prije napravili neki osvrt na ono što je bilo. Na prošlu godinu. I dućani ne rade inventuru bez veze, nego zapravo žele krenuti na novo. Onda mislim da ako nismo još napravili, da nekako se osvrnemo, ali to duhovna inventura na proteklu kalendarsku godinu, što se sve događalo u tom trenutku i što nam je, koje su važne odluke koje trebamo donijeti, odnosno za koje želimo živjeti kroz ovu novu godinu. Nije to pitanje da je to sigurno da ćemo to ostvariti. Ali ako nemamo nikakav cilj, nikakve zadatke koje sebi zadajemo, onda ne možemo ni znati kamo idemo. Ako ne znamo ni kamo idemo, kako ćemo ići, to ne znamo. Ima puno toga što će nam biti nejasno na tom putu. Tako da mislim da neka inventura nam pomaže duhovna vidjeti gdje nismo rasli u življenju svoje vjere i gdje želimo stvari popraviti i u međuljudskim odnosima, pa možda i čak i neki ljudi s kojima nismo baš ovu godinu, kojima nismo posvetili onoliko vremena koliko želimo posvetiti, pa da nam bude sada prilika, jer je to vrijeme kada, dakle, ovo društvo nameće toliko dinamika da trčimo na sve strane rokovnici, prepuni termina i sastanaka, da zaboravimo da postojimo. To ne smijemo dozvoliti i na kraju kraja da zaboravimo da je naš život u Božjim rukama, pa onda da mu budemo zahvalni. Može biti, evo, to su stvari koje svatko treba promatrati svoj život i na temelju toga donijeti neke odluke, ali nikako ne ići kroz ovu godinu bez nekih važnih duhovnih odluka za koje želimo živjeti. I samo još posljednje pitanje. S obzirom da je evanđelist Marko napisao da je Ivan rekao da ih krsti vodom, a da dolazi onaj koji ih krsti Duhom Svetim. Imamo sad taj jedan termin koji je posljednjih godina prisutan i kod nas, a to je krštenje u duhu. Što je to sad? Po čemu se to razlikuje od ovog krštenja koje smo primili kao djeca? To je zaista teško i kompleksno pitanje, zato što se dosta veže uz karizmatske zajednice. Ali mislim da to je, ja bi vrlo jednostavno stvari govorio, a to je, jer u tim karizmatskim zajednicama ne događa se nekakvo novo krštenje, svećenik ne dođe ponovno krstiti i tako dalje, ili ne postoji nekakav predmet koji se zove Isusov duh, pa onda se po tome ponovno krsti. Nego jednostavno mislim da je to vrijednost tih izraza ili življenja jest da se prisjetimo i da obnovimo svoja krsna obećanja, da oživimo svoja krsna obećanja koja smo negdje tu potisnuli. Naravno da za to često ima bude neke pripreme za to i to je ljepota toga da čovjek mislim, kod mene u Beninu postoji ono što se zove svećani angažman. A to je ono što slijedi, dolazi poslije krizme, to je za koje se još priprema. A svećani angažman ili svećano opredjeljenje, to je trenutak kada osoba postaje dovoljno svjesna krsnih obećanja, pa koja su potvrđena u sakramentu potvrdi, i onda želi preuzeti neku odgovornost u crkvi. Nešto po čemu on želi obilježiti svoj sakramentalni život.
I onda on se angažira. Može biti da je u zboru, može biti da on dan čita u namisi, može biti da on ministrira, može biti bilo što, ili da povremeno navrati u župu, pitati župnika što treba, posjet bolesnika. Dakle, ima puno, puno stvari za koje se možemo opredeliti. Tako da, mislim, ta obnova ili krštenje u duhu nas mora voditi do tog angažmana. A da bismo došli do tog angažmana, trebamo se pripremiti. I to je ono što barem bolje razumijem u kontekstu Afrike, Benina. A ovdje bojim se da ponekad ostaje na razini molitava koje se ne utjelovljuju. Dakle, da ljudi prolaze određeni plemeniti proces, ali taj proces kad se zaokružuje, onda ispadne, a sada pripadam jednoj elitnoj skupini i onda to je to. Nije to, to je nedovršena priča i nerazumijevanje toga izraza ili toga duhovnog i karizmatskog kora hoda, nego tome vodi nužno do još jače življenje moje vjere. E, nakon ove duhovne mature možda ćemo evo i svi odlučiti donijeti odluku da se to uistinu utjelovi u našem životu. Časni odjelane, hvala vam lijepo što ste večeras bili s nama. Hvala na pozivu. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Lijepo vas pozdravljam. Do idućeg susreta. Doviđenja.